أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. يا سام إليز أفندي أبشيش. Glavni imam sam u Gunji, najstarijoj džamiji u Republici Hrvatskoj. Sagrađena je sa već davne 1969. godine i ove godine, ako Bog da, u 9. mjesecu obilježavamo jubilarni 50 godina. Inače, u Hrvatskoj postoji još ukupno 4 džamije sa monarom ili sa minaretom, to je ne todan još džamiju, znači u Gunji, u Zagrebu, u Rijeci i odnedavno u Bogovolji, jedno malo mjesto na granici među Bosne i Hercegovine i Hrvatske u županiji Karlovačkoj, odnosno sa druge strane u Unsko-sanskom kantonu općina Bihać. Islam je monoteistička vjera i osnova vjerovanja u islamu jeste da je samo jedan Bog, muslimani ga zovu na arapskom jeziku Allah, mada isti termin korist za Boga koriste kršćani koji su Arapi. Politeizam, vjerovanje u više bogova, je najteži grijeh u islamu. O tome govori sura ili poglavlje Kur'ana Ihlas, Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid, ve lem juled, ve lem jekun lehu kufuven ehad, što u prijevodu znači da reci, Allah je samo jedan, on je utočište svemu, njemu se sve obraća i nikomu nije ravan, niko nije kao on, nije rodio i nije rođen, i ništa mu nije ravno. Moto islama je također šehadet ili svjedočenje da je samo jedan Bog Allah, to svaki musliman treba da ne samo izgovori, nego i da akceptira u svoji takvu život usladi. Što znači nema la ilaha illallah, Muhammada Rasulullah, nema drugog Boga osim Boga, nema Allaha osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik, običan čovjek. Mi koristimo termin poslanik, ne kažemo prorok, i u našem jeziku prorok asocira čak na nekakvu gataru, neko ko nešto gata, proriče i tako dalje. U praktičnom dijelu, kao potvrda vjere, jeste moto vjeruj i djeluj. Sura Vel Asri ili Sura Asr o tome jasno govori. Vel Asri inner insan refi husr ille lezine amenu vemenu salihati vatevasav bil hak. Vetelasao bi sabr, što bi u prijevodu značilo, zaista su ljudi na gubitku, osim onih koji vjeruju i to potvrđuju, dokazuju djelom, čine dobra djela, jedni drugima preporučuju istinu i jedni drugima preporučuju srpljenje. Inače, u Kur'anu, gdje god se kaže amenu, odmah ide i vamenu salihat, znači vjeruj, ali odmah kaže i radite dobra djela. Vjera bez dobrih djela nije potpuna vjera, a eto tako djela, ako nisu rezultat vjere, nemaju svoj pravi smisao. Muslimani još vjeruju, osim u postojanje meleka, nevidljivih duhovnih bića, svijet gajba, vjeruju u sve Božje objave, ranije objavljene, vjeruju u sve Božje poslanike, vjeruju da postoji sudnji dan i vjeruju u Božje svođeđenje, da sve što se događa biva Božjom voljom, Božjim znanjem i Božjim određenjem. Naša knjiga je Kur'an, to je prvi i osnovni izvor islama. Drugi izvor islama je sunnet, to je ono što je Muhammed a.s. govorio, radio ili šutnjom odobrio. Treći izvor islama zove se iđma, to je jednoglasno mišljenje ili stav uleme, to jest islamskih znanstvenika o nekom vjerskom pitanju u određenom vremenu i određenom prostoru. Treći izvor islama bio bi kijas, to jest analogija, sličnost sa nekim već ranije rješenim pitanjem. Peti izvor se rijetko koristi, a to je adet ili običaj. Kur'an je objava Muhammedu alejhiselamu, a preko njega svim svjetovima i svim narodima. Objava Kur'ana je trajala 23 godine, 13 godina u Meki do Hidžre i 10 godina u Medini. Prve riječi koji je dobio Muhammed a.s. od Allaha Đelešanu jesu ikre, što znači uči, čitaj, studiraj, proučavaj, promatraj. Hidžra je prelazak Muhammed a.s. i muslimana iz Mekke u Medinu, desilo se 622. godine i od tada se računa muslimanska era. Uvedena je hidžarski kalendar po fazama ili kretanju mjeseca, pa se zove još i mjesečeva ili lunarna godina.
Kur'an je podijeljen na 114 duži ili kraći sura, odnosno poglavlja. Opet, ta sura ili poglavlja su podijeljena, sastoje se od rečenica ili ajeta. Također je, radi bolje preglednosti, Kur'an podijeljen na 30 jednakih dijelova ili džuzova. Kur'an je originalan na arapskom jeziku i nije nikada ništa promijenjeno, niti smije biti niti jedna točka. Ne može se u obredu koristiti prijevod Kur'ana, jer je Kur'an neprevodiv i svaki prijevod gubi smisao. Islam zagovara visok standard moralnih načela. Muhammed Ali sam rekao, poslan sam da osavrši moral kod ljudi. Islam nije vjera onog svijeta, Islam nije skup sakralnih obreda, Islam je jednostavno sustav života. Regulira oblasti kao što su znanost, međuljudski odnosi, obitelj, pitanje žene, susjeda, nemuslimana itd. Islam osuđuje i kažnjava laž, krađu, klevetu, a gibet i ogovaranje, ako je lažno, poredi sa jedenjem živog mesa, mesa sa živog čovjeka. Što se tiče odnosa prema nemuslimanima, tu Islam jednostavno kaže lekum dinukum velje din, vama vaša, a meni moja vjera. Ne kaže, nisi vjer, nije, da vjera neće ne valja, niti neće vjera nije ispravna. Lekum dinukum velje din, tebi tvoja, a meni moja vjera. Zagovara također potpomaganje i kaže, ali rekao je Muhammed Ali Selam, ko riješi tuđi problem i Bog će riješiti njegov, ili bar ima osnova da zamoli Allaha Dželešanu da pomogne u rješavanju njegovog problema. Čistoća je također vrlo naglašena, čistoća je eni zafetu nisful iman, čistoća je pola vjere i za obred namaz pet puta dnevno prvi i osnovni uvjet jeste čistoća tijela, odjeće i mjesta gdje ćemo obaviti obred. Najbolji muslimani su oni koji su najkorisniji ljudima. Musliman ne smije ostati dužan i mora radniku platiti dnevnicu prije nego se košulja osuši, dok je još košulja mokra. U islamu je jaka riječ sramota, a pitanje žene, odnosno pokrivanje žene, islam je uradio do perfekcije, do savršenstva i stavio ženu na pravo mjesto. U islamu žena nije ženka, nije komad, nije riba, nije mačka, ona je majka, ona je supruga, ona je sestra. Kod nas muslimana nema mnogo blagdana. To su dva bajrama, nova hidžretska godina i Mevlud i rođenje Muhammeda alejhiselama. Osim blagdana, muslimani obilježavaju i odabrane noći ili večeri. To se obilježava ranom obredom i nekakvim dobrim činom, dobrim djelom, vrlo često poželjno i nekakvim prilogom. Primijetili se da koristim riječ obred, a ne molitva. Vjernici nisu bogomoljci. Kao što džamija nije samo bogomolja, ona je sveučilište, ona je univerzitet. Mi u namazu, u obredu, ne molimo Boga. Mi prvo Boga veličamo, počinjemo sa Allahu Ekber. Zatim učimo Subhaneke, Boga slavimo. Zatim učimo Fatihu, kažemo Alhamdulillah, Bogu se zahvaljujemo. Zatim padamo, Bogu se klanjamo, idemo na rukju. Zatim padamo ničice na seždu Bogu. I tek na kraju, kad sve to radimo, zamolimo Boga na kraju svega i opet ne molimo nešto konkretno, nego nešto univerzalno, nešto za vjernike, za sve ljude, za djecu, za roditelje i za sve ljude svijeta. Fatiha je prva sura u Kur'anu, prvo poglavlje i za nju se kada je to Umul Kur'an. To muslimani uče svakodnevno, osim za vrijeme obreda, uče i mrtvima kada prilikom posjete mezarima, a u otprilike znači u prijevodu Elhamdulillahi Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, Errahmanirrahim, sveopće neočenjujem milostivom, Maliki Jeumidin, gospodaru sudnjega dana, Iyake na'budu ve Iyake nesta'in, samo s tebe obožavamo i samo s tebe za pomoć obraćamo, Ihdine siratal mustakim, uputi nas na pravi put, Sirata lezine en amte alejhim, gajri magdubi alejhim, veled dalin, amin. Na put oni kojima si dao svoje blagodati,
a ne na put onih koji su zalutali i na koje si se rasrdio. Amin. Osim Fatihe, također, muslimani često učili dovu Rabbena atina fi dunija haseneten ve fil ahireti haseneten vekina za benar, gospodaru naš, daj nam dobro na ovom svijetu i daj nam dobro na budućem svijetu i sačuvaj nas kazni. Također, Rabbena gfirli veli valideje, veli mu'minine, veli mu'minat, jom je kumuli sab, Bože, oprosti grijehe meni, mojim roditeljima i svim vjernicima i vjernicama onoga dana kada se budu polagali računi. Također, česta dova je, Bože, na našem jeziku, najostavnije, Bože, daj nam ono što nam treba i koristi, a ne ono što mi želimo. I često učimo dovu, mi koji se bavimo znanjem, Rabbi, zidni ilma, Bože, povećaj nam znanje. Sve monoteističke vjere, i islam, i kršćanstvo, i judaizam, su manje više identične. Razlike su male i nisu toliko značajne i bitne, i ono što treba da zapamtite iz ovog videa jeste, one nas razlikuju, a ne dijele. Moramo se upoznati i spoznati, malo ili ništa, a još gore, pogrešno smo jedni od drugima informirani. Uglavnom smo informirani od zajedničkih neprijatelja ili protivnika. Treba nam informacija iz prve ruke. Druženje, a ne kurtoazno, ne protokolarno, nego onako kolegijalno, prijateljski, rodbinski, susjedski, neopterećeno, bez predrasuda, jednom riječi, bunjanski.